Veliku pomoć vi, prvenstveno mjesnog odbora Komolca, zatim HEP-a, vodovoda grada Dubrovnika, vatrogasaca, kako profesionalni, tako i Dubrovnik, i ogromnog broja ljudi iz ovog kraja koji su dobro radili. Jedan teren koji je bio potpuno zapušten, je bilo ogromno smeće, zato smo 20-40 kamiona smeća očistili ga. Ovo je prostor kome će u budućnosti biti pročistan za vodu, kome će biti i vatrogasna postrojba. Sada je on trenutno GPA Dubrovnika grada, vodovoda i HEP-a ga koristimo. Koristimo ga da bude uredan, čist, da se mladost ima gdje zabaviti. Skoro najveći dio grada Dubrovnika nije imao niti sportski teren, nije imao se gdje družiti. Jednostavno bi bilo smetlište i to 20 godina. Evo, zahvaljujući svima koji su radili, a najviše ljudima iz ovoga kraja, omladini, sada Komolac ima jednu lijepu pristojnu dvoranu koja će koristiti narednih par godina dok onda ne riješimo i ne predstavimo ovdje dvije velike ključne. Riječni se mogu nadati, mislim, Riječani ćemo pokušavati cestu Komolac Vrgat, kanalizacija se vidite da ide i to jako dobro napreduje. Dogodne se kupaju svi Riječani u rijeci Dubrovačkoj zato što neće više biti kanalizacije. Nastavlja se i radovi i na AC Marini, znači negdje u drugom, trećem mjestu počinju radovi na AC Marini vrijedni 150 milijuna kuna i podatak kanalizacije je neki 60 milijuna kuna. Znači, grad Dubrovnik, rijeku Dubrovačku smatramo naredne 4 godine najživljivim, najvitalnijim dijelom grada i tu će se uložiti pa minimalno 300 milijuna kuna.